Bok, ekipo Hajduka. Pripremite se za vijest koja je upravo eksplodirala u našoj zajednici. Pogledajte što se sada događa. Fero, naš portugalski branić, želi napustiti klub. Tako je, ljudi moji, on razmišlja o povratku u Portugal. I ima još, izgleda da unutarnji problemi Hajduka utječu na njegovu odluku. Je li naš novi trener Gennaro Gattuso pod pritiskom da napravi potpunu reformaciju momčadi? Ako još niste pretplaćeni na kanal, pretplatite se i aktivirajte zvonce da ne propustite ni jednu novost. A sada idemo na detalje ove bombe koja je upravo pukla. Prema najnovijim informacijama, Fero je na meti Estrela da Amadora, portugalskog kluba, koji je pokazao interes za povratak našeg branića kući. Fero, koji još uvijek ima ugovor s Hajdukom do 2026. nedavno se oporavio od ozljede koja ga je mjesecima držala izvan terena. Odigrao je nekoliko utakmica prošle sezone i sada izgleda odlučan da potraži novu priliku. Ali zašto Fero želi otići? Odgovor bi mogao biti u zakulisnim igrama našeg kluba. Svakog prijelaznog roka Hajduk planira reformaciju svlačionice. A s novim trenerom Gennarom Gattusom na čelu, pritisak za trenutnim rezultatima je ogroman. Novi sportski direktor Nikola Kalinić mora prodati neke igrače kako bi oslobodio prostor i prikupio sredstva za nova pojačanja. A Fero, koji nije u Gattusovim planovima, mogao bi biti jedan od prvih koji će otići. Portugalski mediji potvrdili su da je Fero zainteresiran za povratak u domovinu i da je kontakt s Estrela da Amadora već uspostavljen. Iako ima ugovor do 2026. Fero želi napustiti Hajduk i ponovno započeti karijeru u Portugalu. Fero je započeo svoju karijeru u Benfici i bio je smatran jednom od najvećih obrambenih nada, ali stvari nisu išle kako je očekivao. Nakon boravka u Valenciji i Viteseu, stigao je u Hajduk 2022. i unatoč pokazivanju potencijala, nije se uspio nametnuti zbog ozljeda. A sada, s mogućim odlaskom Fera, Hajduk ima priliku restrukturirati momčad i dovesti nove talente koji bi mogli učinkovitije doprinositi. Ali hoće li uprava uspjeti napraviti te promjene na vrijeme? I kako će navijači reagirati na još jednu reformaciju? Da biste saznali sve o ovoj priči i budućim potezima Hajduka, ostanite povezani na našem kanalu. A vi, što mislite o mogućem odlasku Fera? Ostavite svoje mišljenje u komentarima. Ne zaboravite lajkati, podijeliti video s prijateljima i nastaviti pratiti sve novosti našeg voljenog Hajduka Split. Do sljedećeg puta, ekipa!